inače da ćemo tima na našoj 6. presici, 16. polaza. Ja ću govoriti sa temama vezanim uz obnovu, nakon toga će govoriti zamjenica Gradonačelnika Tomaševića, a potom i sam gradonačelnik. Kao što znate, sinoć se dogodio potres koji je bio 4,2 u Richteru, u okolici Petrinje. U gradu Zagrebu nije bilo novih šteta, odnosno bila je jedna prijava šteta koja se trenutno obrađuje, ali izuzet toga nije bilo novih prijava. Kroz sljedećih nekoliko dana imat ćemo novog reda pročelnika ureda za upravljanje u drugim situacijama, tako da ćemo imati prijavu i taj aspekt za i promjene reakcije. Što se tiče same postpotresne obnove, izvijestio bih vas o dvije stvari, o operacijama mobilnih timova i o obnovi svojih gradilišta, zgrada, škola u obnovi. Mobilni timovi operiraju već 5 tjedan. U prvih mjesec dana odradili su 958 prijavljenih nekretnina s crvenom naljepnicom u 13 gradskih četvrti. Jučer, to je ponedjeljka, započeo je obilazak prijavitelja koji imaju nekretninu označenu žutom naljepnicom. Njih 4072. Po istom planu kao i obilazak prijavitelja koji imaju koji su prijavili nekretnine sa crvenom naljepnicom. Tako da prespočetak i tog slijede da danas od 420 zaprimljenih prijava kontaktirano 210 prijavitelja da je dogovoren obilazak u 10. Preuzeti taj kontrol se manjka koji je
To izvješće o analizi novčanih tokova će se koristiti kao temelj za utvrđivanje konsolidirane financijske pozicije grada i pošto je to upravljanje, te ujedno kao podloga za nadolazeće što je isto tako bitno ovdje kako smo prijeli grada i povezani trgovačkog društava i njihovu dugoročnu, kao što sam rekao, financijsku konsolidaciju. Dalje, što se tiče novosti ovog otpada, vjerujem da ćemo uvijek isto tako pitanja vezano za glomazni otpad. Ono što možemo isto tako reći jest da je zagrebački pogon, rekao sam već na zadnjoj konferenciji medija da se ispitaju i druga kratkoročna rješenja za ovu situaciju sa glomaznim otpadom i nakon manje ekspertiranja tržišta je pronađena lokacija za pripremu skladištenja glomaznog otpada u sredstvu Gradisu i sa tom firmom jednog okruga sklopila ugovor gdje će se sljedeći sad, znači sklopila ugovor da se sad 10-15 dana sljedeći skladište glomaznog otpada, što će dobiti više od ovog vremena za rješavanje ovog, znači za završavanje postupka i obnavljanja za najmanje odbjednice i isto tako sve druge tekničke uvjete da proradi taj sustav. Što se tiče odluke o kupu drobnice, tu je došlo 5 ponuda i to bi trebalo, kao što sam već najavio, ta odluka bi trebala biti donesena, znači nadam se do kraja tjedna. Međutim, nakon toga ide rok vjerovanja, nakon donošenja odluke i ako bude žalbi, onda ide još i odluka žalbu na deku, tako da to je isto tako, tu je isto tako onda i rok za isporuku i budući da je taj duži zapravo proces za kupovanje drobnice, zato smo se odlučili za ovaj najam drobnice koji treba to premostiti, a do tada za najam skladišta koji će to premostiti. Mi smo skočili dalje sa obuzom obuzna propada, kako se on ne bi uvijelo drobnice koje stvarno da bi kažem. Isto tako bih rekao još jednu informaciju što se tiče imenovanja. Imenovao sam za VD proširskog rasporeda za zdravstvo gospođu Mirelu Ženjević, isto tako na razvoj do završetka javnog natječaja, odnosno najduže razvoj od 6 mjeseci. Ona je do sada bila pomoćnica u tom uredu oko zdravstva i zamjenica, pardon, i sada će biti VD proširskog rasporeda za zdravstvo, kao kažem, završetka natječaja. A najednije mi trajaju do 6 mjeseca. Se radi sa privatnim poduzećima, to trenutno rješenje ne postoje. Za dvije odmah sam rekao da u ovom trenutku ne postoje rješenje da ćemo raditi nekog vlastnog stana, ali na tome ćemo raditi, da će trebati sa takvom vremena. Dakle, će biti jedna šarolika situacija, da podižete frakciju otpada, će kad zagrebi, kao i sada možda još i više, zapravo prodavati privatnim poduzećima, određene frakcije otpada će plaćati privatnim poduzećima da to uprave. To će biti jedna dinamična situacija koja će se mijenjati, a kažem, znači naša nekakva politika jest ukoliko neke od tih frakcija otpada gradskog poduzeća mogu oporabiti i ako to mogu efektivnije da to onda i primjeri. Mislim, to će trebati naravno neko vrijeme. Drobnice su tu jedan od koraka i u tom smislu kažem, mislimo da vidjeli ste i mislim da ste snimali za razdvajanje koje smo pokrenuli, naravno da je to samo prvi korak u nizu drugih koraka da se to stabilizira i da se na neki način što se tiče glomaznog otpada da to radi na gradskom trgu, odnosno će složiti. Da bi bilo jasno da trebati neko vrijeme građana za funkcioniranje sustava u najmanju drobnicu i sve tehničke uvjeti koje trebaju postojati, rekao sam već na zadnjoj konferenciji